Da bi sam istišao reakcija oko ikonografije s prosvjeda, rekli ste da niste istinni ljepšar, Plenković je jučer spominjao broj hrvatskih zastava, dosta su se vidjeli crne zastave Radničke fronte, koje su onako i poruke gospođe Perović su dosta radikalne. Je li to bio skup oporbe ili ljevice zapravo i iz HDZ na neki način rekao da ste učinili uslugu, jer ste se predstavili na način zapravo koji nije koji ne pokazuje cjelovito. Imate neko drugo pitanje? Dakle, ljubav prema Hrvatskoj se ne mjeri niti krvnim zrncima, niti time koliko ćeš puta spomenuti Hrvatsku. Ljubav prema Hrvatskoj se mjeri onime što radiš. Ako ti Hrvatsku svakoga dana kradeš i potkradaš, onda ti ovu zemlju ne voliš. I možeš se 150 puta usati u prsa domoljubljem, lažnim domoljubljem, to tebe neće pretvoriti u pravog patriota. Ono što HDZ radi je lažno domoljublje. A kad su već se upustili u prebrojavanje zastava, onda su to prebrojavanje izveli u maniri Karamarka, koji nije znao dobrojati do 5, a sad smo vidjeli da to ne zna niti Plenković.